Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav i dobar dan. Pratite emisiju Dišpet u programu Mreže TV Split. Danas su naše teme Europski školski sportski dan. Zato će nam u studiju sjesti dvije šarmantne gošće sa Kineziološkog fakulteta. Vidjet ćemo i četiri priloga. Jedan je odličan film o mediteranskim igrama 1979. To nam je ustupio Splitski savez športova. Isto tako vidjet ćemo i o danu splitskog sporta jedan prilog. Naša prva gošća u studiju je gospođa Mirjana Milić sa Kineziološkog fakulteta u Splitu, koja će nam predstaviti Europski školski sportski dan koji će se održati 27. rujna u ovaj petak u svim osnovnim i srednjim školama naše države koje su dobile službeni poziv Ministarstva znanosti i obrazovanja te Agencije za odgoj i obrazovanje u sklopu Europskog tjedna sporta koji je upravo u tijeku. Gospođo Mirjana, još jednom dobrodošli u naš studio. I dobro vas našla. Evo, možete nam malo približiti o kakvoj se manifestaciji radi i kakva je uloga Kineziološkog fakulteta u tom svemu? Pa, Europski školski športski dan je paneuropska inicijativa, odnosno jedna aktivnost koja je krenila još 2006. godine iz Mađarske, od Mađarskog školskog športskog saveza, koja se evo do današnjeg dana proširila na 33 zemlje Europske unije i Izrael ove godine se priključio. Na taj način, odnosno cilj te inicijative je da se ukaže na važnost tjelesnog vježbanja i zdravlja, odnosno poseban je naglasak na školsku djecu i na građane. Hrvatska sudjeluje od 2016. godine. Glavni koordinator za Republiku Hrvatsku je Kineziološki fakultet u Splitu i evo moramo se pohvaliti da zadnje tri godine Hrvatska je u samom vrhu prema broju animiranih učenika osnovne i srednje škole. Lani smo imali 304 škole koje su sudjelovali, odnosno više od 45.000 školske djece. Pokazuju li sva ta nastojanja i neke rezultate s proteklih godina? Pa gledajte, da li pokazuju, ne znam, ali već ove godine vidim da je interes škola, odnosno udruga, mnogo veći nego što je bio do sad. Naravno da moramo zahvaliti tome i Središnjem državnom uredu za sport koji je glavni nositelj aktivnosti Europskog tjedna sporta zajedno sa Ministarstvom znanosti i obrazovanja koji su na određeni način animirali sve škole u Republici Hrvatskoj i koji žele ukazati na tu važnost. Ovdje je, znači, ne radi se samo o kineziološkom angažiranosti u smislu neke sportske udruge i tome slično, nego se radi baš o tjelesnoj aktivnosti same školske djece, a to je da što više vremena trebaju provoditi van zatvorenih prostora, da tu tjelesnu aktivnost prebacimo na određeni način i u parkove, na našu rivu, evo što radimo mi ove godine, i da ukažemo da nam se djeca sve manje kreću, ne govorimo trčat i vježbat, nego da nam se manje kreću i da na takav način i mi pomognemo u nekakvom poticanju za tu tjelesnu aktivnost. Uloga Splitskog kineziološkog fakulteta je velika. Kineziološki fakultet je zbog zajedničkih projekata koji je radio sa Mađarskim školskim športskim savezom dobio tu čast da bude nositelj za Republiku Hrvatsku. Evo, ja sam strašno počastovana da je naš fakultet nositelj ovako velike jedne aktivnosti, veoma dobre aktivnosti, što bi se reklo. Jel? Kako se prijaviti, odnosno škole se mora registrirati, tako to je važno. Tako je, do sada je bio običaj da se škole prijavljuju na naš registar, odnosno Hrvatski europski školski športski dan. Međutim, zadnje dvije godine moraju izvršiti registraciju u centralnom zavodu u Mađarskoj na način da na službenoj stranici, znači sve škole su dobile letak,
na službenoj stranici moraju se registrirati. Tamo imaju priručnike na hrvatskom jeziku i nakon završetka te aktivnosti, koja mora imati trajanje od 120 minuta prema vlastitom izboru, moraju napraviti jedno malo izvješće. I onda vam je tu problem. Veliki broj škola, recimo u Hrvatskoj, se prijavi, a kad treba to izvješće malo napisati, to smo malo. Ali to je nekakvi par fotografija i par klikova. Evo, ja bih zamolila sve one koji sudjeluju na određeni način da ipak do kraja završe tu registraciju, jer jedino na takav način možemo reći koliko je sigurno bilo učesnika u ovome projektu Europskom školskom športskom danu. Bravo. Svakako, Dino Rađa je ambasador, nije mu to prvi put. Dino Rađa, naš proslavljeni košarkaš, naš Splićanin, naš alumni Kineziološkog fakulteta, naravno da nam je čast da jedan takav sportaš je prepoznao važnost ovog projekta. Ja mu se ovom prigodom još jedan put zahvaljujem. On je naš glavni ambasador za Republiku Hrvatsku. On će nas i promovirati gore u Zagrebu u sklopu Europskog tjedna sporta. A s nama još ovdje imamo našu Spliću. Također studenti su Kineziološkog fakulteta, vrhunsku sportašicu Vedranu Grgin Fonesko, koja je od prvoga dana, znači zadnje 4 godine zajedno s nama, tako da mi za nju kažemo da je ona u principu naše zaštitno lice, odnosno lice Europskog školskog športskog dana za Kineziološki fakultet. Vedrana Grgin je inače najbolja hrvatska košarkašica. Tako je, tako je, trenerica i igračica. Učiteljica, odgajateljica mladih košarkaških nada, jer košarka u Splitu i u ženskom sportu ima dugu i lijepu tradiciju. Tako je. Zahvaljujem gospođi Mirjani Milić, koja je naša docentica, doktor znanosti sa Kineziološkog fakulteta. Puno uspjeha u provedbi ove manifestacije. Mi ćemo kratko predahnuti, a onda nam u stolac sjeda Mija Perić. Hvala vam lijepa. Hvala vam. Najavili smo Miju Perić, docent, doktor znanosti sa Kineziološkog fakulteta. Srdačan pozdrav, dobar dan i vama, Mija, dobrodošli u Dišpet, mreže TV Split. I dalje smo ista tema, dakle to što nas zanima je Europski školski sportski dan u okviru Europskog tjedna sporta. Kineziološki fakultet ima važnu ulogu, koordinator, a vi ste, Mija, moderator. Što bi to značilo? To bi značilo da smo mi zapravo zaduženi što veći broj djece javno okupiti kako bi svima ukazali na tu važnost tjelesnog vježbanja. Svjedoci smo u zadnje vrijeme zapravo kako ta bilo kakva fizička aktivnost gubi bitku ispred tih digitalnih medija. Zbog toga je naglasak ovdje na školskoj djeci nije kao sport najvažniji, nego je važna ta njihova bilo kakva fizička aktivnost. Sport je naravno nekakav alat kojih mi njih potičemo na fizičku aktivnost, a pošto su to školska djeca, najlakše je to učiniti kroz sport jer je još uvijek njima to zabavno. Samo im to treba servirati na nekakav način jer ipak ti digitalni mediji i na različite načine imaju upliv sad već i u škole, tako da zapravo stalno se borimo kako bi ih nekako istisnili. Kad sam ja bio mlad, isto je bilo zanimljivije igrati nego trčati, ali toga je bilo manje pa nije bilo zastupljeno. Rekli smo da je Kineziološki fakultet koordinator za Hrvatsku. Cilj i važnost je zapravo potaknuti mlade da vježbaju, što se je u vrlo bliskoj vezi sa vašim predmetom na Kineziološkom fakultetu, a to je kineziološka aktivnost, fitness i zdravlje. Da. Zato smo me zapravo angažirali da budem moderator, jer sam u kontaktu i sa nekakvom stručnom literaturom i u kontaktu sam sa djecom, školskom djecom, vezano za fizičku aktivnost. Tako da zapravo sam samo pokušala na jedan način to objediniti i onda smo odlučili da taj Europski školski sportski dan da zapravo obilježimo na rivi, jer tako možemo najviše ljudi, osim ove koji organiziramo, dovodimo, da zapravo potaknemo ljude koji su van toga, a slučajno se tada nađu, da zapravo ih informiramo ili potaknemo na nekakvu fizičku aktivnost. Zapravo na rivu nitko ne dolazi slučajno. Osim kad prođe onaj dio za kavu i očale, onda ćemo se nekako baviti ovim sportskim aktivnostima. Ozbiljnim sportskim aktivnostima. 400-500 učenika bi trebali biti tu. To su ne samo škole, već klubovi.
Znači, osim nekih osnovnih i srednjih škola, organizirali smo da dođu i sportski klubovi. Većina njih će predstaviti svoje sportske igre. Najzvučniji, naravno, će doći sportaši iz nogometnog kluba Hajduk, zatim košarkaškog kluba Split, doći nam rukometni klub Ribola Kaštela, tri odbojkaška kluba Split, Brda i Kaštela, Ragbi Nada, a ovi koji ne dotiču zapravo sportske igre su Akademski gimnastički klub Stele i Plesni studio Klik. Program je organiziran na način da ćemo najprije malo podignuti atmosferu i svih probati animirati na nekakvu plesnu aktivnost, a nakon toga će pojedini od ovih navedenih klubova raditi svoju sportsku aktivnost na način da ćemo učenike iz pozvanih škola i slučajne prolaznike pokušati uključiti u tu aktivnost. Cilj ovoga nije zapravo ko većina ovih sportskih događanja da pojedini klub privuče djecu u svoju aktivnost, već da osvijestimo važnost bilo kakve sportske aktivnosti kako bi pozitivno utjecali na zdravlje djece. Kad počinje program, koliko traje? Program počinje... Hoće li biti lijepo vrijeme? Kako kaže prognoza, trebalo bi biti lijepo vrijeme. Počinjemo u 15 sati i taj nekakav program od sat do sat i pol vremena baš planirano aktivno, a ako se oduži, neće nas niko potjerati svi. Mi smo li sve rekli kad pričamo o vašem dijelu zaduženja? Pa relativno jesmo. Jedino bi još trebala napomenuti za ove škole koje pristižu su osnovna škola iz Strožanca, Srinjina, Kraljica Jelena iz Solina, iz Kaštel Sučurca, Knez Mislav i iz Kaštel Starog Filip i Lukas. Od srednjih škola zdravstveno obrazovni športski centar Split te graditeljsko geodetska tehnička škola. Malo zapinjen jer je dosta tih škola, dosta klubova, ali oni su službeno se odazvali, ispunili sve te prijavnice i znaju proceduru, ali ovim putem zapravo pozivamo i ostale škole da se dogodine uključe u ovaj program, jer je zapravo svima u interesu zdravlje djece, a ovo je jedan način na koji ćemo to pokušati promovirati. Bravo Mija. Hvala. Bila je to Mija Perić, govorili smo još nekoliko minuta o Europskom školskom sportskom danu, dragi gledatelji, a sada ćemo vidjeti film o mediteranskim igrama koji je bio promoviran u tjednu proslave 40 godina MISA u Splitu. U povijesti svakog grada, pa tako i Splita, postoje posebni datumi po kojima postaju prepoznatljivi. Za Split je to sasvim sigurno 15. rujna 1979. godine, dan kada su otpočele 8. mediteranske igre. Split se dva puta kandidirao za dobivanje organizacije mediteranskih igara. Nakon neuspješne kandidature u Izmiru 71. uslijedila je kandidatura u Alžiru 75. kada je u Splitu povjerena organizacija 8. mediteranskih igara koji su se održale 1979. godine. Bila je to najveća sportska manifestacija ikada održana kod nas, a natjecanja su se pored Splita održavala još u Zadru, Šibeniku, Trogiru, Sinju, Omišu, Makarskoj, Hvaru i Supetru. Split je ovim igrama dobio puno više od same organizacije, iskoristivši priliku preobraziti svoj izgled u svakom pogledu. Igre su u potpunosti promijenile kvalitetu života u gradu, ali i šire. Pored velebnog stadiona i predivnih bazena u Poljudu, izgrađen je sportski centar Gripe sa kompleksom malih dvorana za borilačke sportove, bazen Jadrana i hotel na Zvončacu.
Uređen je kompleks teniskih terena na Firulama, renoviran stadion nogometnog kluba Split, košarkaška dvorana na Gripama, igralište u Kaštel Gomilici, izgrađeno je strelište u Stobreću, otvoren je tunel kroz Marjan, ukopana je trasa podzemnog dijela željeznice, dograđen je hotel Marjan, Belvi i Lav, podignut je i RTV centar u Splitu, urađen je novi putnički terminal na aerodromu i u gradskoj luci. Izvršen je niz zahvata na rekonstrukciji elektrodistribucijske mreže, vodovodno-kanalizacijskim sustavima te telekomunikacijskim vezama. Trogir je dobio novu sportsku dvoranu, izgrađeno je naselje bungalova hotela Medena, dok je u Omišu obnovljeno nogometno igralište. Urađen je hipodrom u Sinju i izgrađen novi hotel Alkar. Supetar na Braču je dobio teren za streličarstvo, a Zaton kod Šibenika veslačku stazu. Izgrađeno je nogometno igralište u Zadru i Makarskoj te sportska dvorana na Hvaru. Skoro 150 milijuna gledatelja pratilo je u direktnom TV prijenosu svečanost otvaranja 8. mediteranskih igara sa stadiona u Poljudu. U ime 2408 sudionika MIS-a prisegu je položio Duško Mrduljaš, veslač gusara, a zastavu su na jarbol podigli olimpijci plivačica Đurđica Bjedov i gimnastičar Miroslav Cerar, te alpinist Stipe Božić. Tom je prigodom intonirana himna MIS-a na stihove pjesnika Jure Kaštelana. Novi znak igara dizajnirao je Boris Ljubičić, a riječ je o reinterpretaciji znaka olimpijskih igara. Tri pravilne kružnice, dijelom uronjene u more, koje simboliziraju tri kontinenta koja uokviruju Mediteran, Aziju, Afriku i Europu. Dizajn maskote sredozemne medvjedice izradio je dizajner Oskar Kogoj. Na MIS-u su sudjelovali sportaši iz 14 država, a natjecali su se u 26 sportova u 186 disciplina, najvećem broju sportova do tada. Mediteranske igre su trajale od 15. do 29. rujna 1979. godine. Igre su bile dokaz kako jedan relativno mali grad u zajedništvu može riješiti i najsloženije probleme. Tih dana Split je djelovao kao jedno tijelo i jedna duša. Tih 15 dana koliko su trajale igre, Split je živio u jednom izvanrednom ritmu neprekidne izmjene sportskih i kulturnih sadržaja, izložbe, koncerti, modne revije. Nikada do tada nije bila okupljena tolika masa volontera koja je doslovno izgarala na obavljanju zadaća oko organizacije u cilju da svoj grad prikažu u što boljem izdanju. Predsjednik Međunarodnog olimpijskog odbora, Lord Michael Killenin, pohvalio je organizatore ocjenjujući igre veličanstvenim. Među ostalim je naglasio, vi ste otišli korak dalje, organizirali ste Mediteransku olimpijadu. Ove riječi imali su takav učinak da su se Splićani tih nezaboravnih dana osjećali tako gordo i ponosno na svoj grad. Početak igara najavljen je večer prije u Hrvatskom narodnom kazalištu, tek obnovljenom nakon požara. Na svečanoj akademiji i koncertu izvedena su djela Josipa Haca, Silvija Bombardelija, Natka Devčića, Ive Tijardovića i Jakova Gotovca. Sutradan 15. rujna na Poljudskom stadionu točno u 16 sati fanfare su najavile početak igara. Uslijedio je defile sudionika, predvođen po tradiciji od strane grčkih sportaša. 55.000 gledatelja sa velikim uživanjem i zadovoljstvom pratilo ceremoniju svečanog otvaranja. Izmjenjivala se plesna koreografija u izvedbi splitskih osnovnih i srednjih škola na gotovo cijeloj površini Poljudske ljepotice. Posebno je bio veličanstven prizor unošenja i podizanja zastave mediteranskih igara na jarbol na kojem se vijorila do kraja igara. Folklorni ansambli iz Alžira i Naša Moreška uveličali su cjelokupnu sliku. Vrhunski doživljaj bio je nastup 60 splitskih djevojaka koje su plesnim koracima simbolično u amforama unijele more iz zemalja sudionica. More koje spaja uljevale su u fontanu prijateljstva i pokrenule vodoskok na dodatno veselje razdragane publike. Posebno je bilo dojmljivo kada su u jednom trenutku svi gledatelji zapjevali Marijane, Marijane, ča barjak ne viješ. Raspoloženje se prenijelo i nastavilo i nakon službenog zatvaranja igara do dugo u prekrasnu i toplu splitsku noć. Na svakom koraku susretale su se razdragane grupe mladih iz svih krajeva, okićene simbolima 8. mediteranskih igara. Danas, 40 godina poslije, mnogi se još uvijek rado sjećaju Splita, 8. mediteranskih igara i svega onoga što im je Split svojim velikim srcem tih dana priredio.
Povodom dana splitskog sporta, sportski klubovi otvorili su vrata djeci koji su trebali iskušati svoje vještine, eventualno se odlučiti, upisati se u neki od tih klubova. Evo kako je dan splitskog sporta izgledao na Gripama. Već drugu godinu za redom održava se manifestacija Dani športa grada Splita. Glavni cilj ove manifestacije je motivirati djecu da budu sportski aktivni. Lani smo krenuli na inicijativu voditeljice projekta Edite Grubišić. Dakle, idejno je da djeca predškolske dobi i od 1. do 4. razreda dođu na naše sportske objekte i probaju sve sportove, ne bi li se eventualno odlučili za neki sport. U biti, cilj nam je da što više djece dođe i bave se sportom, upišu se u neki od klubova. Dakle, naši objekti su športski centar Gripe, Poljud bazeni, park mladeži i tenis klub Split. Splitski sport ide naprijed, a sportski objekti taj razvoj nastoje pratiti. Sad unazad godinu, dvije dana dosta uloženo u sportske objekte i ovo je jedna od manifestacija koja će pokazati koliko je taj Split uložio u te sportske objekte. Znači, jedan reklama za sport, znači manifestacija ujedno što razvija sport i sportsku svijest, jedno pokazuje vrijednost tih naših objekata koji su prije 40 godina izgrađeni. Manifestacija Dani športa grada Splita privukla je velik broj djece, a među njima i Niku Vukić. Moj tata je trener rukometa, ja bih htjela probati sve ostale sportove. Talenata je puno, no uvjeti su loši. Prije svega treba unaprijediti postojeću infrastrukturu, smatra rukometni trener Ljubo Vukić. Kad bi se to poboljšalo, napravili bi, ja mislim, još više ovih svjetskih prvaka i svega ostaloga. Ali da talenata ima, u svakom slučaju u ovom našem podneblju smo barem tim bogati. Kakva je situacija u rukometu? Pa isto, imamo u Splitu dva kluba gdje su stvarno vrhunski talenti, oba kluba što se tiče muškoga dijela. Stvarno su vrhunski talenti, tako da tu nema nikakvih prigovora, ali opet kažem, uvijek fali termina, uvijek fali dvorana, uvijek fali igrališta itd. Tako da se nadam da će se po tom pitanju nešto napraviti, ali što se tiče igrača i što se tiče upisa, mi više recimo ne možemo u principu dođemo do toga da nam bude nas po 50-60 na terenu, tako da je stvarno full sve i nadam se da ćemo uspjeti dobiti te termine, da možemo upisati još veći broj djece. Usporedno s treninzima svoj doprinos dao je i Zavod za javno zdravstvo koji je za djecu organizirao likovne radionice, a za odrasle besplatno vađenje krvi s određivanjem šećera i masnoća kao indeksa tjelesne mase, mjerenje krvnog tlaka i zdravstveno savjetovanje. Dragi gledatelji, bilo je to sve za danas. Pratili ste emisiju Dišpet u programu Mreže TV Split. Mi smo opet sa vama za 7 dana. Doviđenja.